27. rujna bio je Svjetski dan turizma, koji se u Istri obilježava već četvrtu godinu za redom. Tako su se u subotu diljem poluotoka razne aktivnosti, doživljaje i atrakcije mogle doživjeti uz 50%-tni popust. Domaći su ljudi mogli isprobati sve ono što je inače namijenjeno turistima i na taj način i sami postati ambasadori istarskog turizma. S obzirom da je turizam u Istri vrlo značajna gospodarska grana, sve prisutan je, utječe na naše živote i onda je u stvari šteta da ne znamo što nam se u susjedstvu događa i da ne znamo to preporučiti recimo nekom našem prijatelju, gostu, turistu. Jedna od atrakcija koju je u subotu bilo moguće posjetiti uz popust bio je Pulski akvarijum. Smješten u 130 godina staroj austro-ugarskoj tvrđavi na Veruđeli, svake godine bilježi rast posjetitelja, a tako je bilo i ove sezone, što zahvaljujući odličnoj lokaciji, što bogatom programu. Ono što je novo kod nas je izložba More zvukova, šetnja sa leptirima, nalazimo se isto tako ispred naših centralnih bazena koji su 2018. obogatili naš sadržaj, tako da posjetitelji ovdje mogu provesti komotno jedno lijepo jutro ili popodne da se malo zabave i nešto nauče o životu u moru. U tvrdu danas nastanjuje stotine vrsta riba sjevernog i južnog Jadrana, te nekoliko vrsta iz tropskih, morskih i slatkih voda. U unutarnjem dvorištu trenutno se može pogledati i poslušati umjetnička instalacija napravljena u sklopu interaktivne izložbe More zvukova, čiji je cilj osvještavanje javnosti na nevidljivu podvodnu buku. Ovdje se zapravo može čovjek upoznati sa zvukovima koji su antropogenog izvora, što znači da su nastali ljudskim utjecajem, da li bi to bili sonari, promet pomorski ili nekakvi drugi zvukovi koji recimo mogu smetati morskome životu, prikazani su ovdje i opisani da posjetitelj može nešto naučiti. A unutar prostorija akvarijuma Pula postoji još jedna interaktivna instalacija koja prikazuje glasanje naših organizama, što bez kralježnjaka, to i riba. Dakle, ukoliko vas zanima kako se glasa ježinac, orada ili jastog, posjetite Pulski akvarijum. Za kraj, evo kako zvuči cvrku traka samca kada brani svoj teritorij ili mu se približavaju drugi znatiželjni rakovi.